poduzetnik je od svoje 19. godine, a tijekom svog poduzetničkog puta upravljao je barom, predsjedao je Aeroklubom Zagreba, osmislio je i pokrenuo e-Cleasing biometrijski sustav. Njegov Vibe Solution, softver za kontrolu zračne plovidbe, proglašen je najboljim na svijetu, a pokrenuo je i Moj e-račun, danas vodeći servis za razmjenu e-računa i e-dokumenata, njihovo upravljanje i arhiviranje. On je Marko Emer, svestrani poduzetnik, pilot i stručnjak za elektroničke dokumente. Kako je spojio te različite strasti i od njih napravio dobar biznis, podijelit će sa Sašom Cvetojevićem u novoj epizodi Poduzetničkog mindseta. Ponedjeljak, 7. rujna od 21 sat, samo na N1 televiziji.